Nedavno ste se sa svojim učenikom Antom Selakom vratili iz Italije gdje ste bili na prestižnom natjecanju, jednom od najstarnijih natjecanja na svijetu. Naravno, riječ je o harmonici. Hajmo odmah čuti kako je bilo na tom natjecanju kad ste uspjeli čak dvije nagrade donijeti ovdje kući u Makarsku. U pravu ste kad kažete da je natjecanje u Italiji u Castelfidardu jedno od najstarijih, najprestižnijih u Europi i na svijetu, naravno u Spulu i Klingenthal. To su tri natjecanja koja su najjače. Ove godine smo se spremali i okuražili smo se, rekao sam Anti, ajde idemo probat. Natjecat ćeš se sa svojim vršnjacima, znači do 12 godina. Imali smo vrhunsku pripremu, vježbali smo cijelo ljeto, pošto sam ja iz Pule, ali nije mi bilo teško raditi taj put do Makarske. Ante je bio vrijedan, vježbao je i sam dok mene nije bilo i to se vidjelo na tom natjecanju gdje smo, pa mogu slobodno reći, pomeli konkurenciju koja je bila iz Rusije, Norveške, Slovačke, Finske, Španjolske, ne bi sad nabrajao dalje, stvarno je bilo puno muzičara mladih. I eto, Ante je uzeo tu prvu nagradu u svojoj kategoriji i plus novčanu nagradu koju dodjeljuje gradonačelnik Castelfidarda. Jeste li se uopće usudili nadati takvom uspjehu kad ste krenuli za Italiju? Pa uvijek se ja potajno nadam, to ja ne kažem ni Anti, ni ravnatelju, ni nikom šta očekujem, ali u sebi. Pa inače se ne bi niti spremali da ne mislim da pripadamo samom vrhu. Te natjecatelje iz njegove konkurencije, iz njegove kategorije, susretali smo i ranije i znali smo da su jako dobri. A kad sam nakon nastupa bio pod dojmom kako je Ante odsvirao, stvarno sam bio zadovoljan, onda sam se potajno nadao prvom mjestu i eto to se ostvarilo. Ovdje u Dalmaciji ljudi užaju svira mandolinu, gitaru, pa možda se dosta ljudi odluči ovako i za klavir, ali malo ko baš svira harmoniku. Odakle vaša ljubav prema harmonici i Ante je samo jedan od vaših učenika koji sviraju harmoniku i koji su jako uspješni. Mogu slobodno reći da harmonika u Makarskoj, znači na karti Hrvatske i Europe uopće nije postojala u Dalmaciji. Ja sam inače iz Pule, tamo sam stekao svoj zanat i diplomu. I okuražio sam se, došao sam ovdje prije 5 godina, znao sam da je ovdje plodno tlo, što se kaže da ima puno nadarenih učenika, samo je trebalo krenuti s njima. Ovdje je harmonika poznata kao narodni instrument koji se svira po pirevima, feštama, zabavama, razno raznim. Međutim, ja sam se opredijelio tu više za klasičnu harmoniku, eto, za sad je to ispalo kao pun pogodak. Je li Anto odmah u startu bio jako talentiran? Pa moram priznati da je. Ja sam odmah u njemu prepoznao nešto, ono nešto, međutim nije tu Ante bio jedini, bilo je više učenika takvih, a on je sa svojim radom i zanimanjem i sa svojom upornošću, evo, zaradio već 8 pehara iz raznih zemalja, puno prvih nagrada, dosta i novčanih nagrada. Ali kažem, u njemu sam već od prvog sata prepoznao ono nešto. Mislim da smo samo nakon par mjeseci već otišli na prvo natjecanje međunarodno u Puli i osvojili drugu nagradu. Ante, kako to da si od svih instrumenata izabrao baš harmoniku? Evo ovako, u početku sam, znači, svirao klavir i ne znam kako se to točno dogodilo. Znači, samo su mi rekli roditelji da ću svirati harmoniku i ja sam odmah pristao, ne znam. Znači, u biti nisi ti izabrao harmoniku, nego roditelji su umjesto tebe izabrali. Tako je, da. Je li ti bilo teško naučiti svirati? Nije bilo teško, jer to je, ne znam, valjda sam se rodio s tim, jer eto, jednostavno to znam i to mi je gušt. Iako imaš samo 12 godina, već jako puno koncerata iza tebe, jako puno natjecanja, jako puno pehara. Kako to izgleda kad ti ideš sa svojim profesorom na natjecanja? Koliko tu bude konkurencije? Jel te bude malo strah? Strah me bilo prije, ali evo, kako smo bili na stvarno puno natjecanja i ostvarili stvarno puno uspjeha, više me nije strah to. Puno je adrenalina kad se ide na scenu, znači žiri te gleda, budu strogi i ne znaš kako ćeš osvirat
i konkurencija stvarno bude jaka na svakom natjecanju, jer to su svi poznati i to su svi pobjednici iz svojih država. Koja vrsta glazbe se svira na natjecanjima? Samo klasika. Kako ti je raditi sa profesorom ovim? Jeste li se odmah vas dva našla? Kako je ta suradnja? Znači, priko sata, ono, nismo ono baš ko profesor i učenik, nego zezamo se i kroz tu zezanciju zapravo i učimo. I eto, našli smo se tako i... Na. Kakvi su planovi za budućnost? Jel vidiš sebe kao pravog profesionalnog glazbenika koji svira svugdje po svijetu? Ili bi možda volio biti nešto drugi, a da glazba bude samo ljubav? Ne znam, volio bi se nastaviti baviti harmonikom, jer mi je to stvarno na drag instrument i ne znam šta će biti sa budućnosti, ali volio bi da budem slavan harmonikaš. Čuli smo od Ante da nije on osobno izabrao harmoniku, nego da ste vi to učinili za njega. Kako vam je sinilo da izaberete za svoga sina harmoniku? A dobro, to je došlo spontano. Igrom slučaja profesor je došao iz Pule, mladi profesor koji je tamo počeo tu raditi. Ante je išao u pripremni razred i mislili smo klavir. To je bila zamisao. Ali ispostavilo se tako, ravnatelj je predložio, bili i onda smo mi prihvatili zašto ne, jer u biti lakše ti je nekako, lakši je početak sa harmonikom, manje instrumenti, sve to, jer moraš imati svoj instrument kad sviraš. U biti moraš imati. Kako vi kao roditelj uspijevate se snaći u svim ovim njegovim silnim obavezama? Kako u biti njemu dva puta dnevno vježbati, ići u školu, ići na putovanja? Je li to naporno za ovako mlado dijete? Pa naporno je, ali s obzirom kad vidiš rezultate, onda, ne znam, to nekako i spontano ide. Kad već uđeš u tu kolotečinu, ti nema tu izlaska. Tu ili ideš naprijed ili staješ. Iako je puno nagrada iza njega, jeste li očekivali ovako jednu važnu nagradu, važnu titulu ovako uslijedila na natjecanju u Italiji? Ma to mi ne bi niti na kraj pameti bilo. Ne nadam se apsolutno nikakvoj nagradi niti na bilo kojem manjem natjecanju. A kamoli u Italiji, to je bilo stvarno, ne znam, van svake pameti, da uopće o tome razmišljam. Moram vas pitati ovako kao roditelja, je li vam teško što je stalno na putu, je li strahujete? Pa ne, manje više sam ja isto s njim. Jedino, ono, kad ja ne idem, onda je malo problem, ali imamo profesora stvarno susretljivog što se tog tiče, tako da znam na vrijeme sve šta se dešava, svaki minut i tako. Je li vi vidite u budućnosti Antu kao pravog profesionalnog harmonikaša? O tom nisam tako razmišljala, ni ja ni suprug, tako da, ne, vidit ćemo, vrijeme će pokazati šta će biti na kraju od tog svega. Sad za sad se njemu to sviđa. Dok se god njemu bude sviđalo, neka ide.